Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Sa ovom mislijom bi počeo ovu emisiju potpoti u župi Svetog Petra i Pavla u Kašini u Republici Hrvatske. Na želju gledatelja pozdravljam župnika Večasno Dražena. Hvala Isus i Marije, drago mi je da ste sa nama. Uvijek budi hvaljen, lijepi pozdrav i vama i svim vašim gledateljima. Neću previše govoriti i ću vam predati riječ. I baš na želju naših gledatelja ste vi naš gost, pa vjerujem da su i gledatelji radosni da ste sa nama. Možda bi kazali kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa evo, najprije bi se želio zahvaliti na tom povjerenju i za gledatelje koji su izrazili tu želju da bi ja bio vaš gost, što je stvarno zanimljivo. Ali evo, hvala Gospodinu, Bog uvijek ima neke čudne putove kojima nas uvijek iznenađuje i zapravo je to riječ o tome kako imamo otvoreno srce za ono što Bog radi. I kad to čovjek prepoznano se otvara Božja ljubav i milost. I tako da želim zahvaliti na tom povjerenju. Što se tiče moga poziva, to je zbilja bio jedan neobični put. Jer znamo, kad Bog poziva, važan je čovjekov odazov. Jer Bog može čovjeka pozvati, a da čovjekovo srce ostane zatvoreno. I ako se čovjek ne odazove, od tog poziva se neće ništa dogoditi. Znači, jedno, znamo da Bog poziva neki puta preko svećenika ili dobrog uzora ili primjera, ili kad gledaš neku požrtvovnu osobu kako se žrtvuje, onda dobiješ u srce i tu želju da i ti budeš takav, jel? Preko nekih velikih ideala, doći je kod mene bilo malo drugačije. Negdje sam taj poziv osjetio u 7. razredu i to, dakle, na večer kad sam išao na spavanje, to je zanimljiv jedan događaj. Ja sam obično znao razmišljati o tome i maštati o tome kako ću biti pilot. Znači, mislio sam u tom smjeru ići i to je bila želja moga srca. I dan danas još uvijek razmišljam da će biti mogućnost neki avijatičarski kurs završiti. No, ako bude vremena. I tako jedne noći, dok sam razmišljao o tome i maštao o pilotu, pilotiranju, došao mi je glas, dakle, čisto glas u mašti, Dražene, a jel bi ti htio biti svećenik? Ja sam se iznenadio tom glasu i mislio, tako sad to dolazi taj glas. Pa sam rekao, pa nisam poludio, ne želim, kakav svećenik, nisam niko o tome razmišljao, naravno da ne želim biti svećenik. I opet to nije popuštalo, opet taj glas, ali ti bi mogao biti dobar svećenik. Ne, ja sam se bunio, naravno, u svome srcu. Znači, ja ne želim biti svećenik, ja ću biti pilot, a ne svećenik. I kad to nije popuštalo, stalno se ponavljalo, a ti bi mogao biti svećenik, ti bi mogao biti dobar svećenik, a hoćeš li ti biti svećenik? I nije me napuštalo, dok nisam rekao, Bože, molim te, ti znaš da ja ne želim biti svećenik, ali molim te, pusti me sada na miru, sutra ću o tome razmišljati. I tako se to smirilo i ne sam mogao mirno zaspati. Bojao sam se više maštati o bilo čemu da mi se opet ne bi taj glas pojavio. No, i sutra dan sam nakon tome sve zaboravio, no i uopće nisam razmišljao o tome što mi se dogodilo prethodne noći. Idem na spavanje i opet, znači, kad sam legao na spavanje, počnem mašta, znači o pilotiranju, uvijek s tim snovima sam uvijek zaspao, ta vizija koja je bila u mome srcu, i opet se pojavio taj glas, a Dražene, a jel bi ti htio biti svećenik?
a je misli, o ne, opet. Bože, pa ti znaš da ne bi želio biti svećenik. I to baš je bila borba ko Jakova i gospodina, baš je to bila duhovna borba. Naravno, on uvijek u takvoj borbi nadjača ako čovjek ima otvoreno srce. I tako da smo pregovarali, na kraju sam zaključio, Bože, ti znaš da ja ne želim biti svećenik, ali ako ti želiš, onda moraš napraviti jednu veliku stvar. Ti znaš da ja želim biti pilot, a ne svećenik, ali ako ti želiš i ako je to tvoja volja za mene, onda učini da ta želja da budem svećenik u meni poraste i da bude veća od one želje da budem pilot. I tad smo tu zaključili, sve se smirilo i više nije dolazio taj glas, ali se nešto u meni počelo mijenjati. I kroz pola godine, znači ta želja koja da budem svećenik je bila na nulu, a ta želja da budem pilot je bila na broju 10. No, za neko vrijeme, znači kroz 6 mjeseci se ta želja da budem svećenik izjednačila sa željom da budem pilot. A još nakon pol godine sam bio siguran da je to poziv u kojem me Bog zove. Tako da sam se odlučio odazvati. Sigurno da nije bilo lako. Bilo je to iznenađenje za moje roditelje, posebno moga oca. Morate razumjeti da je to još bilo ono komunističko vrijeme gdje je bilo riskantno ići u takav duhovni poziv. Znači i roditelji su se bojali za moju budućnost, no i što će biti, kak će biti, znači to su bile tamo 80. godine kak je Tito umro, jel? Tako da nije bilo jednostavno i kad sam se odlučio, rekao ocu svome želju, svoju želju da bi volio ići u sjemenište poslije 8. razreda, onda je došlo do pravog rata i velikog pritiska, otac je bio strahovito nezadovoljan. To je baš za ohrabrenje onima koji se možda nalaze u toj duhovnoj borbi odluke između onoga što žele roditelji i između onoga što Bog želi od tebe. Znate, neki puta da ne bi povrijedili roditelje i da ih ne bi razočarali, možda onda povinemo se pred tim i ispustimo taj poziv koji Bog ima. Tako da vam mogu reći da je došlo do pravog pakla i teške, veoma teške situacije u mojoj obitelji, gdje je đavo pokušao vjerojatno razoriti moju obitelj, jer se otac s time nije slagao, pa je bilo prigovaranja, pa je bilo tako teških trenutaka da se skoro čitava obitelj raspala, ali sve o svemu Bog je bio u tome, nije nas i u tim teškim trenucima napustio, nego s vremenom se i to smirilo i nakon 2 godine otac sam zaključio, Bog je radio u njegovom srcu, premda venem bio je pakao, puno trauma je bilo u to vrijeme, puno rana, ali onda Bog promijenio njegovo srce i rekao je, ako tak mora biti, ako je to Božja volja, znači onda ide za svećenika. Jer moj otac je bio tradicionalni vjernik, možda je za Uskrs i Božić išao na misu, međutim se to poslije sve promijenilo i njegovo srce Bog obratio i čitavu obitelj promijenio, tako da su moji roditelji i brat, ne samo tradicionalni kršćani, nego imaju iskustvo živoga Boga i to je ono najvažnije. Samo kažem, bilo je problema, znači najprije sam se ja borio s Bogom da se oduprem tom zvanju, on je Bog pobjedio, a onda je bilo problema i u mojoj obitelji, jer su se, mama je bila za, a otac evo, je bio protiv, međutim, evo i to je Bog na dobro okrenuo. Te rane koje su nastale, traume, opet su bile jedno područje, jedna prilika gdje bi me Bog kasnije mogao toga liječiti, ali i dati mi jedno saznanje, razumijevanje što se ljudima događa kada prolaze kroz takve teške trenutke, znači koje rane nastaju, pa onda kad ti sam prođeš kroz te stvari, onda možeš bolje razumjeti druge ljude. No, ali vidiš kak je Bog dobar i veći od svih tih problema. Evo, tako kad sam se odazvao i kad je to krenulo, išlo je svojim tokom dok nisam 1991. dakle u Zagrebu zaređen za svećenika i to preko ruku kardinala Franje Kuharića. Hvala vam za ovo svjedočanstvo. Možda bi ukratko kazali našim gledateljima gdje sam danas sad vaš gost. Pa evo, nalazite se u župi Svetog Petra i Pavla u Kašini. To je župa koja će ove godine proslaviti 800 godina svoga postojanja. Prvi put se naime spominje 1217. u spisima hrvatsko-ugarskog kralja Andrije II. No, i ta župa se nalazi, znači župa je dosta raštrkana, ima 9 mjesta,
Imamo ovu glavnu crkvu Svetog Petra i Pavla u Kašinu, to je župna crkva, još dvije velike filijalne crkve, Svetog Juraja i Blažene Djevice Marije i Kraljice Mira u Blaguši, Sveti Juraj u Planini. No, i ona se nalazi, župa Kašina, točno negdje na sredini između Sesveta i Velikog Hrvatskog nacionalnog svetišta Majke Božje Bistričke, tako da ljudi mogu dobiti jednu orijentaciju. Zanimljivo je to što gradski prijevoz vozi do Kašine, tako da onda kad dođu tu, mnogi onda od Kašine pješače, kad su ta hodočašća prema Mariji Bistrici, od Kašine, tako da je Kašina i po tome isto tako poznata, ali evo, to je jedno mjesto. Ako ste prilazili, vidjeli ste kako je to jedno planinsko mjesto, ima puno brežuljaka, prekrasni pejzaži, plodno tlo, puno vinograda, ali kak je blizu grada, tak je gravitiraju mnogi ljudi prema gradu i tamo su naši zaposleni. Ali evo, da dobijete jednu sliku gdje se Kašina uopće nalazi. Znači, sada stojimo pred glavnim oltarom župne crkve Svetog Petra i Pavla u Kašini i ta crkva je posvećena, kao što vidimo i na toj glavnoj slici, apostoli Petar i Pavo, apostol Petar sa ključevima u ruci, no što je znak onoga kada je Petar ispovjedio svoju vjeru u Isusa u Cezareji Filipovoj, kada je gospodin pitao što vi kažete, tko sam ja, onda Petar rekao ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga, a Isus mu je rekao ja tebi kažem ti si Petar stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neću je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljestva nebeskoga, što god svežeš na zemlji bit će svezano na nebesima i što god odriješiš na zemlji bit će odriješeno na nebesima. S druge strane, nama s lijeve strane sa mačem u ruci je apostol Pavao, koji je završio istom mučeničkom smrću. Za razliku od Petra koji je umro na križu s glavom prema dolje, apostolu su mačem odsjekli glavu zato što je bio rimski državljanin, nisu ga razapeli na križ. No, jedan i drugi su bili apostolski prvaci i veliki u vjeri. Dakle, veliki, rekli bismo, apostoli i evangelizatori. Petar je prvi u navještanju vjere, su govorili, a apostol Pavao u tumačenju njenih dubina. Da nije bilo velikog Pavla, ko zna da li bi se kršćanstvo iz židovske sredine proširilo i na druge narode. Ali Bog je imao plan i oni su bili otvoreni. Naravno da se mora malo potruditi i oko Petra, koji je imao narav kakvu je imao, a Boga je isklesao i učinio velikim apostolom da je na kraju dao svoj život za Krista. I apostol kojega je morao zbaciti s nogu, znači dolje, da mu se ukazao, jer kako se u mržnji s gorčinom borio protiv Krista dok ga nije poznavao, kad ga je upoznao, zato je to poznavanje živoga Boga toliko važno, kad je upoznao gospodina i spasitelja, onda s takvom žestinom, strašću i ljubavlju je dao svoj život za Krista. Imamo onda s lijeve strane sveti apostol Toma, on je prvi suzaštitnik naše župe. No i kada razmišljamo o apostolu Tomi, mi kažemo često puta nevjerni Toma. Znate, kada je Isus uskrsnuo, a on nije bio tamo kad se prvi dan ukazao, vidimo kako je zajedništvo važno. Jer Isus dolazi u zajedništvo i ako te nema u zajedništvo, ona milost koju Bog gradi u zajednici, ako ti nisi tu, ti si promašio. Da se Toma nije vratio, ne bi Bog mogao Isus obnoviti njegovu vjeru. No on je rekao, ako ne vidim, neću vjerovati. I znamo da to nema smisla, jer ako vidimo, onda ne moramo više vjerovati. Vjerujem onda kada ne vidim. Ako makar i ne vidim, vjerujem. A tamo gdje vidim, nije mi potrebna vjera. Svi mi se borimo i sa nevjerama i sa sumnjama i slični smo svetom Tomi, tako da isto molimo za njegov zagovor, da kao što je on povjerovao, doduše on je imao priliku onda dotaknuti Isusove ruke. A mi da na duhovni način dotaknemo Isusovo srce i da kroz to možemo dobiti milost vjere. Sveti Valentin, biskup, nedavno smo slavili Valentinovo i onda smo govorili kako je to dan ne samo zaljubljene nego ljubavi, no ima dva Valentina, jedan redovnik i jedan biskup, ali objedinjeni govore o toj ljubavi za Krista i o snazi svjedočenja Božje ljubavi koja mijenja ljudske živote.
Tako da je to taj glavni oltar. U centru je naravno tabernakul, svetohranište, gdje se čuva Isus u presvetom oltarskom sakramentu, u svetim posvećenim hostijama. No i to nas uvijek podsjeća, kad mi dođemo i onda se poklonimo Isusu, Isus nam se daje za hranu, koliko je važno jesti Isusovo tijelo, zapravo koliko je važno pričešćivati se. Jer Isus kaže, tko jede moje tijelo i tko pije moju krv, taj ima moj život u sebi. Ako se ne pričešćujemo, tko ne jede moga tijela, nema moga života u sebi. No, i dok mi jedemo, kako su sveci znali, govorite, jedite Isusovo tijelo, jedite tijelo Kristovo da bi bili Kristovo tijelo, da bi mogli biti crkva i kao crkva ispuniti svoje poslanje u ovome svijetu. Ljudi, imamo taj poklani oltar Majke Božje žalosne, vidimo njezino srce probodeno sa sedam mačeva, a znamo kao što su naši grijesi ranili Krista, naši su ga grijesi proboli, tako je i Marija ranjena, njezino srce ranjeno žalošću zbog tih grijeha i loših stvari koje smo mi napravili njezinom sinu. No i baš upravo kad gledamo Mariju, žalostnu Gospu pod Isusovim križem, kao pijeta, znači s Isusom u naručju, onda je to uvijek pozivno obraćenje, kao da nam žele reći, gledaj što su vaši grijesi učinili mome sinu. Ali on je pobjedio zato što je Bog, ali što vaši grijesi čine vama? Ne samo da ranjavaju naše srce i moje srce, nego isto tako uništavaju vaše živote. No, ali onda, kako smo rekli, da je obraćenje uvijek potrebno da dođemo Bogu, da bi nas ono otkupio, jer Bog je uvijek milostiv. Kaže da je Gospodin slab na praštanje. Kad dođemo raskajna srca zbog Kristove žrtve, zato što je Isus već platio cijenu našega spasenja, platio je kaznu da bi nama bilo oprošteno, Bog je milosredan da nam oprosti. Neki puta bi bilo dobro i sebe gledati ovako u Marijinom zagrljaju i naručju, kad nam je teško i kad smo slomljeni, i kad mislimo da ne možemo ništa više učiniti. Kao što je držala Isusa i da nas Marija drži, Majka u svome krilu naručju, da nas nosi Isusu i svojim zagovorom i svojim molitvama da nas njemu preporučuje, jer sigurno će doći spas i Gospodin nas nikada neće ostaviti, a niti Marija koja želi biti naša majka. I kao majka želi nas dovesti svome sinu. Kako se možemo od prokletstva osloboditi i kako prepoznati prokletstva? E, to je sad jedno veliko pitanje, kompleksno. Kada je riječ o prokletstvu, onda se tu mnogi ne slažu, da li prokletstvo postoji ili ne postoji. Vjerujem da ćemo i kasnije doći do toga pitanja, tako da, da se tu mnogi ljudi razilaze u shvaćanju i razmišljanju, ali evo ja ću najprije reći što prokletstvo bi trebalo biti prema Božoj riječi i na kraju svakako spomenuti da nas je Krist oslobodio toga prokletstva. Znači nama vjernicima, kršćanima pripada oslobođenje i blagoslov. I obično znam reći da se ne radi o tome da smo mi kršćani prokleti. Ne, mi kršćani smo Božja djeca, blagosloveni, ali možemo biti pod utjecajem prokletstva, pod utjecajem. Znači što je to prokletstvo, znači kad to utječe na naše živote? Jedna naravna sila zla, znači gdje je zli napada na raznim područjima našega života i krade nam blagoslov. U knjizi Ponovljenog zakona, 30. poglavlje, od 15. do 20. retka, kaže Gospodin, evo ja danas stavljam pred vas život i smrt. Stavljam pred vas zdravlje i bolest, blagoslov i prokletstvo, sreću i nesreću. I onda Bog kaže, biraj život, a ne smrt, biraj blagoslov, a ne prokletstvo. Jel, sreću biraj, a ne nesreću. No, i onda kaže, kako ćemo birati život i blagoslov? Tako da budemo poslušni Božjim zapovjedima. Kaže, ali ako ne poslušate, nego se predate grijehu i svim onim stvarima koji vode u prokletstvo, znači, zaista ćete propasti. Znači, čovjek sam bira. Kad se odluči za Boga i za njegove puteve, onda smo pod Božjom zaštitom, na putu Božjih blagoslova. Ali ako čovjek Bogu krene leđa, mislim, to je normalno da tada počinje naša nevolja, naš pakao i naše prokletstvo. Kada ispadnemo iz Božje zaštite, a znamo da je đavao knez ovoga svijeta koji radi kroz grijeh. Jer kako bi rekao, volim reći da po grijehu
mi žalu otvaramo vrata da on ima legitimno pravo da ulazi u naše živote i da razara. No, da bi nas oslobodio Gospodin, treba se dogoditi obraćenje. Odreći se grijeha, vratiti Bogu raskajena srca, Bog će slomiti lance grijeha i posljedice da bi nas oslobađao i da bi nas liječio. No, sad, koji su simptomi, kad prepoznati ovoga prokletstva? Znači, ima više simptoma po kojima čovjek može vidjeti da li je to prokletstvo prisutno u njegovom životu ili nije. Jedan od tih simptoma jesu svakako psihičke bolesti. Znači, kad sve ide dobro i najedanput osoba može doživjeti živčani slom, nešto se dogodi, ili te psihičke bolesti koje su nasljedne, onda bolesti koje su kronične, da se stalno ponavljaju, ljudi budu jedanput operirani od raka na jednom mjestu, pa se opet pojave za par mjeseci ili za godinu dana, pa se opet pojave na trećem mjestu. Ili bolesti koje smo naslijedili od svojih predaka, da možete pratiti u jednoj generaciji od jednih te isti bolesti poboljevaju i to iz generacije u generaciju ili umiru. Znači, bilo da su šlagirani ili od problema sa srcem ili epilepsije ili gluhoće itd. Zatim, jedan od simptoma prokletstva mogu biti i razdori u obitelji, znači česte svađe u obitelji, raspadanje u obitelji. Najgore je kada braća, znate, u obitelji gdje bi trebala vladati ljubav, gdje bi trebala biti jedna temeljna stanica gdje će ljudi naći oazu da se smire, da obnove snagu i međusobno da dožive i pružaju ljubav i da iz te ljubavi žive i idu u svijet, na radno mjesto, da zarađuju za kruh i opet da se vrate u to gnjezdo gdje žive svoj život. No, a naravno da đavo danas, kako vidimo uopće je taj trend u svijetu, da đavo najviše napada na te obitelji. Obitelj je temeljna stanica društva, znači najmanja stanica, ali temeljna. I ako nemamo zdrave obitelji, znači nemamo zdravi temelj, niti društvo neće biti zdravo. Zato vidimo, evo, upravo tu napad na obitelji. Znači, onda tu su razdori koji se događaju. Zatim, jedan od simptoma je neplodnost, dakle može biti, ne kažem da je to tako, ali može biti neplodnost, spontani pobačaj koji se mogu dogoditi, ili kad ne može, problemi sa tim ovoga reproduktivnim organima. Znači, bilo je primjera da nisu, da neka, neki bračni par da nije mogao imati muško dijete. Recimo, kad bi se rađalo žensko dijete, sve bi bilo u redu. A kad bi muško dijete bilo na putu i tako nekoliko navrata, bi se dogodio spontani pobačaj. I onda kada smo mi molili za oslobođenje, da dođe blagoslov, i kad su prihvatili taj blagoslov, sljedeća trudnoća bilo muško dijete i rodilo se muško dijete, tako nekoliko navrata. Ili gdje smo molili za neke bračne parove koje nisu mogli imati djecu kroz dugo godina, znači, i poslije te molitve Gospodin ih blagoslovio i stvarno su dobili djecu. Najduže što smo molili da nisu mogli imati djecu, jedan bračni par koji 23 godine nisu mogli imati djecu. Jedan bračni par 20 godina nije mogao imati djece i tako dalje. Znači, ali kada molimo, mi oslobodimo vrata za blagoslov, i kad Bog dođe sa svojim blagoslovom, kada radi u našoj situaciji, tada on donese nadnaravni plod. Znači, ako ima bilo kakva zapreka koja je od zloga, to bude slomljeno. Jel? Tako da onda sljedeći simptom je i neuspješnost, dakle, nesreće koje se događaju, neprirodne smrti, neproduktivnost itd. Znači, kad čovjek sagleda sve te simptome neprirodne smrti, volim bi reći tu i samo ubojstva ako su se u obitelji dogodila, isto možemo se zapitati što se to događa i zašto se to događa. Znate, tako ako čovjek vidi od tih simptoma da je prisutan jedan simptom, to ne znači da je osoba pod utjecajem prokletstva. Ali ako ima više tih simptoma, onda bi se mogao pitati da li je stvarno prokletstvo prisutno u mome životu i u mojoj obitelji. Znači, kad čovjek sagleda sve te simptome i naprema njima može zaključiti da li je prokletstvo prisutno u njegovom životu i u obitelji. I ako pronađe samo jedan od tih simptoma, to ne znači da je nužno pod utjecajem prokletstva, ali ako ima više
tih simptoma, onda ne sumnjam da je sigurno prokletstvo prisutno u njegovom životu. Dakle, da je pod utjecajem prokletstva, ne da je proklet, to ljudi krivo razumiju, onda pitaju se jesmo li mi prokleti. Ne, nismo, Bog nas nije učinio prokletima, nego nas je učinio svojom djecom, ali smo pod utjecajem toga prokletstva koje nam krade blagoslov. Znači, treba se dogoditi obraćenje, trebamo vidjeti gdje su korijeni našeg prokletstva, kao kad čovjek dođe liječniku, napraviti dijagnozu. I onda kad dođeš liječniku, liječnik neće liječiti samo simptome. Jer ako liječi samo simptome, nije ništa napravio. Smanjit ćemo bol, dat ćete lijekove protiv bole. A gdje je žarište bolesti? On može otupiti tu bol, ali ako ostane uzrok, i dalje ta bolest napreduje dok čovjeka konačno neće do kraja slomiti i uništiti. Dakle, mi moramo ići na uzroke prokletstva, jednako kad čovjek shvati gdje su uzroci toga prokletstva ili korijeni, i kada otkrije te uzroke, našao je put za blagoslov. Jel? Tako je, jer tek kad prepoznamo, aha, tu su uzroci, no ina je kadar doći sa tim uzrocima, s korijenima prokletstva, jer to uvijek neki grije, a ima puno tih stvari gdje otvaramo vrata da to prokletstvo onda ima legitimno pravo da djeluje u našem životu. I onda kad to prepoznamo, dolazimo Bogu raskaj na srce, kad se mi pokajemo, Gospodin uništava taj grijeh i onda nas oslobađa i od tog grijeha i od vlasti prokletstva, i jednostavno Božji blagoslov tada počinje teći u naš život. Sa nama su i gledatelji, slušatelji koji još nisu upoznali Božju riječ. Ako se prokletstvo briše krštenjem, zašto onda danas postoji, drži da su mnoge frustracije plodom tlo za demone? I to je jedno baš važno i jako dobro pitanje, jer to krštenje nas stvarno oslobađa, kad mi kažemo po vjeri i po katekizmu katoličke crkve, oslobađa nas od istočnog grijeha i od svakog drugog grijeha. I znači, kroz krštenje se to briše i isto tako nas to krštenje oslobađa i od prokletstva. Važno je kod toga razumjeti da to krštenje, ako čini odrastao čovjek, da to mora učiniti s uvjerenjem. Ako samo napravi kao formu, nešto izvensko, a ne srcem, onda sigurno da nema snage. Znači, krštenje uvijek oslobađa Božju nadnaravnu silu i donosi tu milost, posvetu na tu osobu, ali ako je čovjekovo srce zatvoreno, ti si dobio to, ali si negdje spremio u ladicu i to ne funkcionira u tvom životu, jer Bog poštuje čovjekovu slobodu. To ne djeluje automatski. Nego čovjek mora otvoriti svoje srce i vjerom primiti to što je primio, jel? Od Gospodina. No, ono što bi bilo zanimljivo reći, kao što se krštenjem brišu grijesi, i stvarno su se svi grijesi izbrisali. A što se onda događa poslije kad čovjek se griješi? No, zato poslije krštenja postoji ispovijed. Zašto? Zato što poslije krštenja je ponovno se griješio i taj grijeh ga odvaja od Boga, i Isus kaže, ko griješi, rob je grijeha. Ja znam često puta slikovito reći ljudima da bi postali svjesni strahote grijeha. Čujte, grijeh je rak za vašu dušu. Zamislite da ste otkrili bolest raka u vašem tijelu. Kako bi dugo čekali sa tom bolešću? Da bi odmah išli doktoru da primite terapiju i da se operirate od tog raka, ili bi pustili mjesec, dva, tri, četiri, pol godine da taj rak živi u vama i da raste, a znate da će vam donijeti smrt. Tak je isto i s grijehom. Kad čovjek otkrije grijeh, ne bi smio dugo čekati, nego bi trebao odmah ići Bogu, tako i pokajati se, ako treba, ako je težak grijeh u pitanju, ići na ispovijed. Tako da se ispovjedi, da taj grijeh bude uništen i da đavol kroz taj grijeh nema snagu i prostor raditi svoje djelo u čovjeku. A znamo kako je Isus rekao za đavla u Ivanovom evanđelju 10. poglavlje 10. redak, da đavol nikad ne dolazi osim iz jednog razloga, da ubije, da zakolja, da uništi, dakle da upropasti. To je njegova narav, on je ubojica ljudi, a đavo radi kroz grijeh. Zato biti u stanju grijeha stvarno znači biti u smrtnoj opasnosti. E sad, znači, ako smo po krštenju primili oslobođenje od tih grijeha i primili oslobođenje od prokletstva, ali smo poslije toga krštenja ponovno radili neke loše stvari, otišli u idolno poklonstvo, otišli u vračarstvo, bilo je psovki ili proklinjanja, ne poštivali dan Gospodnji, bilo je abortus. Znači, mi smo opet kroz te grijehe otvorili vrata da to prokletstvo se vrati i da ponovno djeluje u našim životima.
Znači da treba oslobođenje. Znači kad kažemo za oslobođenje, mislimo uvijek prvenstveno na obraćenje, da čovjek shvati odakle je pao, odakle to prokletstvo dolazi i kako tome zatvoriti vrata. Tako da se predamo Bogu i Božoj ljubavi, jer nama je Isus, evo, na križu zaslužio oslobođenje. On nam je zaslužio spasenje. On nam želi dati blagoslov za badava. Ali ne možemo isto vrijeme ustrajati u grijehu i očekivati da ćemo imati blagoslov. Krist nas je oslobodio od prokletstva, odnosno prokletstva zakona, postavši mjesto nas proklet, da bi nas došao Abrahamov blagoslov. Šta nama želi reći ova riječ? Da, u svakom slučaju, ono što sam sada rekao, znači, kroz Isusa Krista mi imamo oslobođenje. Znači, Isus na križu nije uzeo samo naše grijehe da bi nas oslobodio od grijeha, nije uzeo samo naše bolesti i slabosti da bi nam dao svoje zdravlje, nego, kako kaže, oslobodio nas od prokletstva. To znači, on je uzeo to prokletstvo na križ, kao što je uzeo naše grijehe na križ. I svojom žrtvom savršenom je uništio te grijehe da nas pomiri s Otcem. Znate, slikovito znam reći ljudima ovako. Ako smo bili na cesti, vozili se autom prebrzo i zaustavio nas policija. I kada nas policija zaustavi, ja sam bio za volanom, znači, i kaže, vozili ste prebrzo, kazna za ovaj prekršaj vam je 300 kuna. A ja kažem, ali ja nemam sad 300 kuna. A moj susjed koji je bio prijatelj do mene, on kaže, imam ja, jer ja mogu za njega platiti. Policajcu je svejedno ko će platiti, važno je da se kazna plati. On napiše meni potvrdu da je kazna plaćena, a prijatelj je platio za mene. Jel? I ja dobijem potvrdu da je kazna plaćena, ja mogu dalje, ja sam pušten. Tako je Isus na križu platio kaznu za sve nas. Kaže da je kazna za grijeh smrt. A on je na križu uzeo naše grijehe, grijehe cijelog svijeta na duhovan način. Zato ti grijesi kada su došli na njegovu dušu, na njegov duh, da ti grijesi su ga odvojili od samog Oca, zato kako veli sveti Anton Padovanski, nitko ne može shvatiti kako to Boži sin može biti odvojen od Oca. A to su naši grijesi učinili samom Božjem sinu, da su ga za jedno kratko vrijeme odvojili, dok nije umro, je kao sin Boži snagom toga uskrsnuća pobjedio smrt, stresao te grijehe, upakao, ustao slavno i time pobjedio i smrt, i đava, i naš grijeh, da nas oslobodi. No kao što nas je Krist oslobodio svojom žrtvom na križu od grijeha, da bi nam darovao oproštenje. Znači, kazna je plaćena, on je platio savršenu kaznu za sve nas. I zato onda kaže, zadnja Isusova riječ, sjećate se na križu, bilo je kada je prije nego što je izdahnuo, rekao je, dovršeno je. Ovoj žrtvi koja je savršena za naše otkupljenje i spasenje, nema se više što dodati. Ovo je savršena žrtva. Sve što je potrebno da vjerujemo u tu žrtvu i da prihvatimo Isusa i njegovo spasenje koje nam daruje iz ljubavi. Kako za grijehe, tako i za prokletstvo. Znači, kad dolazimo k njemu raskajena srca, opet kažem namjerno raskajena, znači mora se obraćenje dogoditi. Opet, ne možemo doći po njemu za oslobođenje jer nam je teško, jer nam se obitelj raspada, jer imamo teške bolesti, pa imamo teške nesreće, samo želimo da nas od toga oslobodi, a živjeti starim načinom života. Je, sve će nam se opet vratiti. Nego mora se dogoditi obraćenje i započeti živjeti na Božji način. No, tada kad dođemo tako, na taj način, sa takvim stavom Bogu, znači, Bog nam daje oproštenje, lomi snagu tih grijeha, ali isto tako oslobađa od prokletstva, zato što je on uzeo prokletstvo na sebe, postao mjesto nas proklet na križu, da bi uništio to prokletstvo, a da bi na nas mogao doći njegov blagoslov. Šta vama kao svećeniku znači molitva krunice, sveta misa, klanjanja, ispovjed? Da, znači ta molitva općenito je jako važna za čovjekov duhovni život i za povezanost s Bogom. Tako je lijepo rekao, čini mi se da je to bio sveti Vinko Paulski, da je molitva kao disanje. Znate, i da čovjek koji ne moli, da je sličan cvijetu bez sunca i kiše pa da će uvinuti, da je sličan ribi bez vode pa će uginuti, da je sličan kući bez temelja pa će se srušiti,
da je sličan vojniku bez puške i neprijatelj će ga zarobiti. Znači, ta molitva nas dovodi u povezanost s Bogom. Jel, i kad se kaže, ono što meni je lijepo majka Tereza, Tereza ili Terezija veli, da se Bog navezao na naše molitve. Znači, da naša molitva pokreće Božju svemoguću ruku da se bori za naš život. Ako molimo, onda se ta Božja svemoguća ruka pokreće. Ako ne molimo, onda nema te svemoguće ruke, zato što Bog poštuje našu slobodu. Znači, ta molitva je jako važna da budemo u zajedništvu s Bogom. Kroz tu molitvu, mi koji smo ograničeni, sjedinjujemo se s Bogom koji je neograničen. I kako je ovo sad pokojni profesor Tomislav Ivančić nekad znao govoriti, zato po molitvi mi primamo božanski, nevjerojatan, nadnaravni potencijal. Tada naš potencijal, kada se mi ograničeni, Božja stvorenja, ali i djeca Božja, jer smo činjeni Božjom djecom, kad se pomolite i sjedinimo s Bogom koji je apsolutan i svemoguć, tada naš potencijal postane neograničen. Jer kroz molitvu sva Božja snaga dolazi u nas, sva Božja pomoć, njegova ljubav i zaštita. Zato je ta molitva toliko važna. Jel? I koliko ćemo mi imati Božje snage u svome životu, ne ovisi o Bogu. Koliko ćemo imati njegove pomoći u svome životu, koliko ćemo imati Božje zaštite, ne ovisi o Bogu, nego ovisi o nama. Znači, o nama, koliko mu damo prostora. Čuli ste, vjerujem, za onu uzrečicu, a ja na duhovnoj obnovi ju želim često puta ponoviti, kad kaže malo molitve, malo snage, a puno molitve, puno snage. Pitam ljude, koliko bi vi voljeli Božje snage imati u svome životu? Koliko bi voljeli imati Božje pomoći i zaštite? Malo ili puno? Da ljudi obično kažu, pa puno. Da, mi bi voljeli malo molite, puno snage, jel tako? A zapravo, ali ako je malo molite, samo Bogu damo malo prostora. Tako, a Bog bi nam želio više pomoći, ali ako želimo primiti ono više, onda moramo dati više prostora. Zato je molitva tu toliko važna. Tako da molitvom dajemo Bogu prostor da može doći u naš život i može djelovati na nadnaravni način, dakle, ali o nama ovisi koliko ćemo primiti. U tom smislu, znači, neki koji imaju izrazitu pobožnost prema Majci Božje, oni više mole krunicu. Ja imam jednu svojevrsnu pobožnost prema Majci Božje, znači, jer mogu zahvaliti za njezin zagovor dok sam bio mali i trebao sam umreti, onda me baka zagovorila Majci Božjoj i po njezinom zagovoru, uz Božju milost me Gospodin održao na životu, vjerojatno on ima drugačiji plan. No, ali ja volim nekako svojim riječima moliti više, znate, premda, znači, u desetku krunica, ali svojim riječima moliti. A onda za svetu misu, to, verim, ono što osjećam, najsavršenija žrtva u kojoj se sam Isus kao veliki svećenik, dakle, on je veliki svećenik i žrtva, prikazuje Ocu za nas, to je savršena molitva. I mislim da mi još nismo do kraja uronili u snagu svete mise, kad bi shvatili što to znači. Da svaki puta obnavljamo taj Kristov pasavi misterij, njegovu muku, smrt i uskrsnuće i pobjedu u kojoj nam je Kristo došao. Znači, da svaki put što god da donesemo na misi, na oltar, predamo to u Isusove ruke, u kojoj, i on se u svetoj misi Otcu prikazuje za nas. I prikazujemo svoju krv, znači svoju savršenu žrtvu i donosimo naše nakane. Bog Otac na tu žrtvu ne može reći ne, nego jednostavno se oslobađa njegov blagoslov. Tako da se uvijek volim pripremiti za svetu misu i moliti Duha Svetog za sabranost, koliko god je moguće da ja uronim u to tajstvo mise. Znate, najgore mi je kad mi kao župnici i svećenici imamo puno tih i drugih stvari, pastoralnih obaveza i briga i materijalnih briga i obnove, i onda kad navrat nanos na brzinu dotrčiš misu odslužiti. To ne bi smjeli reći odslužiti misu. Znate, nek bi se trebalo najprije sabrat, ući u mir, da onda stvarno bude to susjed s Bogom. Jer misa, ali i svaka molitva je susjed sa živim Bogom. Kad učimo u molitvi, onda ljudima znam ja reći, čujte, u molitvi nisu toliko važne riječi. Koliko ćete vi Oče naša izmoliti, koliko ćete vi Zdravo Marija izmoliti,
Nego u molitvi je prvenstveno važan susjed sa živom osobom kojoj se obraćate. Da li je to otac, da li je to sin, da li je to Duh Sveti. I kada se osobi, znači kada susjetite tu osobu i kada se njoj obraćate, onda će riječi doći same od sebe. Zato kad čitamo psalme, kak je David molio, onda vidite za svaku priliku drugačije. Kad je bio ojađen, kad je bio pritisnut, kad je bio u tjeskobi, kad je bio radostan, kad je bio u pobjedničkom raspoloženju, svaki put iz njegovog srca su te molitve išle. Zato vjerujem, su ti psalmi jedna od najljepših molitava gdje učimo moliti. Jel? Tako da, vjerujem, opet ponavljam, gdje kaže gospodin, nemojte blebetati kao pogani misleći da će vas mnoštva riječi Bog uslišiti. Nego, znači, važno je koliko puta ljudi mole, a mole rastreseno, mole Oče naš pa se zabune, gdje sam ono stao? Znate, ili zdravo Marije, milosti puna, a onda misli lete na sve strane, onda joj, zabunio sam se, gdje sam stao? Znači, to su isprazne molitve. Znači, čak da i dođe do neba ta molitva, ali milost Božja, kad bi bila i poslana Boga, ne može u nas, jer naše srce, naš duh nije pripravan bilo primiti. Zato je ta sabranost, da bi molitva bila efektivna ili plodonosna, jako važna. Zato uvijek potičem ljude kada idu dakle, u molitvu, uvijek potičem da se najprije saberu, da znaju kome su došli i da stave svoju pažnju na Boga, znači na osobu kojoj se obraćaju, a onda da ga blagoslivljaju, da slave njegovo ime, da mu zahvaljuju i da onda izliju svoje srce. Kada je Sveti Franjo molio, znači sa svojim fratrima, Oče naše i tako dalje, i kaže nakon određenog vremena, rekao je svojoj subraći, sad ćemo se moliti, evo budemo Oče naš molili, i tako su oni počeli moliti. I nakon određenog vremena, znači prođe, ovi su već izmolili, ne znam, više desetaka Oče naša, pa prođe još vremena, a Franjo još umoliti, pa se još više Oče naše izmolili. I nakon dva sata, ovaj pitao je Franjo, a rekao idemo izmoliti Oče naš. Pa jesi ti izmolio ovoga Oče naš? Pitao, pa jeste vi izmolili? Pa mi smo preko 50 Oče naša već izmolili. Pa jesi ti izmolio? Pa kaže, pa nisam. Dva sata malo, pa nisam. Još nisi, za dva sata, još nisi Oče naš izmolio. Pa gdje si stao? Kaže, on stao sam na riječi Oče. Znači došao do Oče i tu se zaustavio. I susjed s Otcem i jednostavno ga je Duh ponio. To je molitva, susjed sa živim Bogom. To je vrijeme, molitva je vrijeme provedeno s Bogom. Kad srce progovara srcu. Moguće da izblebećemo puno riječi, a da uopće nismo bili s Bogom, nego ko zna gdje je rasuti u svojoj rastresenosti. Zato je ta molitva ključna. No i onda isto tako kad idemo i koristimo te sakramente koji su sredstva milosti, upravo ta sabranost, da je srce otvoreno, jer ako dođemo da sve obavimo, a srce nije bilo otvoreno, znači srce zatvoreno za Božju milost nije moglo primiti. Zato je ta dispozicija jako važna. Bog daje svoju milost, nije problem u Bogu da nije dao, on je dao. Pitanje je jesmo li mi bili dovoljno otvoreni da smo mogli primiti. Da bi nam najveći
O Duhu Svetom, koji je treća božanska osoba, uvijek volim govoriti i to uz, naravno, uz Isusa i Oca. Otac ima svoju vrijednost u mojoj pobožnosti i ono što je jako važno za kršćanski život, da ljudi dožive Boga kao Oca ljubavi. Mnogi ljudi koji su imali poteškoće sa svojim zemaljskim očevima i negativno i neugodno iskustvo, jako teško mogu prihvatiti Boga kao Oca ljubavi. A istina je da tek kada doživimo Božju ljubav, znači i kroz tu ljubav možemo sebe prihvatiti, tek onda doživimo svoju vrijednost. No i onda kada smo doživjeli da smo vrijedni u Božjim očima i kada nas je ta ljubav ispunila, ta ljubav nas onda osposobljava, znači da možemo zavoljeti sebe. Znači, i kaže Gospodin, prva zapovijed je ljubi Boga svoga svim srcem, svom dušom, svom snagom, kako ću ga voljeti ako najprije ne budem ispunjen tom ljubavom. Najprije trebamo moliti: Bože, dopustiti da me voliš, ispuni me svojom ljubavlju. I kad doživimo to ljubav, onda ćemo tom ljubavlju moći zavoljeti sebe. Tek kad volimo sebe na ispravan način, ćemo biti kadri i sposobni voljeti bližnje. Onda, znači, zato je ta očeva ljubav toliko važna. To nam je važno za vjeru. Ako nemamo to iskustva Božje ljubavi, vjerujte da ćemo sve stvari raditi iz straha, možda od pakla ili iz forme, ali nećemo raditi iz ljubavi. A kada doživite jedan pod Boga kao Boga ljubavi, onda kad iz ljubavi čovjek nešto radi, kada je ljubav motiv naše pobožnosti, onda to otvara sva vrata, kao i u obitelji. Kada je ljubav tu, onda obitelj opstaje, onda ona pruža da se ljudi raduju i čak po teškoćama. Kad nema ljubavi, možeš imati i novce, i karijeru, i tri vikendice, i vile, a biti nesretan. Ta ljubav je bitna. Onda Isus koji nas je spasio, koji je dao svoj život za nas, taj odnos sa Isusom, onda s Duhom Svetim. Duh Sveti nam je poslan od Oca i Sina da nam bude pomoćni. Znači, na putu za nebo, da bude naš branitelj, da bude naš tješitelj. Znači, ona želi obući u Isusovu silu, u Božju silu i osposobiti da živimo svoje kraljevsko dostojanstvo. Bez Duha Svetoga mi nikad nećemo moći živjeti svoj nebeski ili božanski potencijal. Tako da Duh Sveti nas oblači u Božju silu. I zašto je Isus poslao od Oca Duha Svetoga? Iz dva razloga: da nastavimo činiti Isusova djela, znači ono što je On činio, da sada On po nama, zato je po Duhu Svetom osnovao crkvu, koja ima misiju donijeti spas do nakraj zemlje, da činimo Isusova djela, a On je oslobađao zarobljene, spašavao izgubljene, liječio bolesne i izgonio zle duhove, razarao djela đavolska, i drugo, da budemo Isusovi svjedoci. Bez da nas Duh Sveti zato kvalificirao i osposobio. Znači, on kad dođe u naš život, kad mu se predamo, kleše naš karakter, ispuni nas snagom spasenja, obuče nas u Božju silu, korigira nas, oblikuje nas sliku Isusovu, da bi bili slični Gospodinu, da bi mogli razmišljati kako je Isus razmišljao. Da gledamo na ljude kako je Isus gledao na ljude. Da možemo činiti Isusova djela, da imamo Isusovo srce. Duh Sveti nas zato osposobljava. No, zato je to zajedništvo s Duhom Svetim jako važno. On želi, kada živi u nama, nas voditi u takav način života koji je ugodan Bogu. Da svojim životom proslavimo i Oca i Sina. Da se Božje kraljestvo širi. Znači, a On nas osposobljava, kao što je Duh Sveti pomazao Isusa, jel, da je onda činio ta djela poslije krštenja, tako nas želi pomazati da bi mogli nastaviti činiti Isusova djela. Zapravo, Isus da nastavi po nama živjeti i nastavlja spašavati izgubljene. Tako smo mi oruđe i instrument u rukama Božim. Znači, On nas na kraju krajeva dovodi do posvećenja. Mnogi sveci koji su se predali Duhu Svetom i Duh Sveti ih je vodio, onda ih je taj potencijal koji je bio u njima razvio do krajnjih mogućnosti, do vrhunca, tako da su postali sveti i sve više i više nalik na Krista. Kad su ljudi gledali svece, oni su se tako osjećali blizu Bogu i blizu Isusu, jer su oni svojim načinom života podsjećali na Isusa. Tako nam je Duh Sveti veliki pomoćnik u našem vjerničkom životu, inače ćemo živjeti na površini svoje vjere. A Duh Sveti nas vodi u sve Bože blagoslove koje nam pripadaju kao Božoj djeci, a piše da u Bibliji postoji oko 13.500 blagoslova.
Često puta mi živimo siromašnim životom i poraženim životom, nesretnim životom, samo zato što ne znamo svoja prava i privilegije. A ne znamo jer nikad ne čitamo Božju riječ. I, kad čitamo Božju riječ, znači to je Božji testament ili oporuka, onda znamo što nam pripada, a Duh Sveti nam daje svjetlo da možemo razumjeti. I onda ono uplodi tu riječ i onda pretvara da ta riječ nas kleše, Božji karakter u nama, da smo slični Bogu. Duh Sveti je svakako veliki pomoćnik i u molitvi. Znate, kad idemo moliti, trebalo bi najprije doći Duhu Svetom i zamoliti Duše Svete, evo pomozi me. Ti si Duh molitve, nauči me moliti. No, molite ti me, daj mi sabranost, ti me vodi k Ocu, ti me vodi k Sinu. Tako da to zajedništvo s Duhom Svetim je jako važno. I sigurno da ljudi koji se utječu Duhu Svetom, znamo da Duh Sveti daje svojih 7 darova, mudrost, razum, savjet, jakost, znanje, pobožnost, strah Božji. No, koji ti darova bi sad nama bio najpotrebniji u ovom trenutku? Mi odmah mislim, pa svi, sve bi trebalo. Je, ali jedan po jedan. Koliko Duh Sveti ima prostora da radi o nama, da se u tim darovima razvijemo? U jednom daru pa nam treba puno vremena da rastemo. Kamo li u svim tim darovima? Jel? A onda ima karizmatske darove koji su opisani u 1. Korinčanima 12, pa onda još ima o plodovima Duha Svetoga koji je opisan u Galačanima 5.22, tako da ima jako puno prostora kad počnemo život s Duhom Svetim, to bude jako uzbudljivo. A onda stvarno napredujemo, odnos sa Bogom se pojačava i predivno iskustvo milosti možemo doživljavati kod sebe, pogotovo kad nas Bog upotrebljava da drugi ljudi budu dotaknuti, oslobođeni, spašeni, dovedeni k obraćenju. Svaki put kad Bog po nama dotakne druge ljude, naše srce se uzraduje, a mi primamo duplu dozu milosti. Jer smo bili kanal Božje milosti. Što se tiče krvi Kristove, evo to je isto jedan veliki dar koji nam je Gospodin dao. U Ludbregu govorili smo nešto o tome, postoji svetište predragocjene krvi Kristove, tamo krajem 8. i početkom 9. mjeseca mnogi odlaze na hodočašće i sad se to još sve više i više ovoga proširilo i na desetke tisuća, ne znam i koliko, skoro već i blizu 100.000 ljudi dođe i prođe, znači kroz to vrijeme, gdje žele dati čast dragocjene krvi Kristove. No zašto je ta krv toliko važna? Zato što smo po toj krvi spašeni. Kaže Petar Apostol u svojoj poslanici 1. Petrovoj da nismo otkupljeni za nebo nečim raspadivim, dakle ni srebrom, ni zlatom. Znači ni srebrom, ni zlatom nas ne može kupiti za nebo. Nije to valuta koja pred Bogom vrijedi. Nego smo za nebo otkupljeni dragocjenom krvju Isusa Krista nevinog i neokaljenog jagnjeca. No kada govorimo o krvi Kristove, da bi ljudi mogli dobiti jednu sliku, onda je jako važno razumjeti ono što se dogodilo u noći Pashe. Znate, kada je Bog preko Mojsija trebao izvesti izraelski narod, svoj narod iz egipatskog ropstva. I ta noć Pashe, kada se trebala dogoditi smrt prvorođenaca u Egiptu, onda je Bog rekao, naredio da se zakolje janje i da se krvlju janjetom premažu vrata, dakle nadvratnik i oba dovratnika. I tamo gdje je anđeo smrti bude spazio krv janjetovu, on će preći preko te kuće i oni su pod zaštitom. Tamo gdje nema te krvi, tamo dolazi smrt. A Sveti Ivan Zlatost je znao reći, ako ta krv janjetova u Starom Zavitu, koja je samo slika, ona je samo slika prave Isusove krvi. Ako ima takvu snagu da je zaštitila te ljude od smrti, koliko onda stvarna krv Isusa Krista ima snagu da nas zaštiti od cile Sotone, od zla, od nevolje, od grijeha, od svega što bi đavo pokušao. Ta krv Kristova, ako mogu samo to na kraju spomenuti, ona nas dakle čisti od grijeha. Ona nam daje Isusov život. Ona nas posvećuje i s njome kad stavljamo zaštitu, znači možemo staviti zaštitu na svoj život, zaštitu Isusove krvi. I tamo gdje je zaštita Isusove krvi, gdje smo mi doveli, znači preko toga praga đavo ne može proći. Možete zaštititi svoj brak ili bračni odnos, zaštićemo svoj brak ili svoju obitelj svetom i dragocjenom krvlju Kristovom. Znači kad đavo dođe, on će pokušati, ali ne može preko toga. Ili sam svoj posjed, ili manje, ili druge međuljudske odnose, ili svoj rad, zaštita Kristove krvi. To je nešto veliko što nam je dano
Ali ako ljudi ne budu svjesni toga, nećemo koristiti to sredstvo milosti. Kako ogovaranje psovka uništava naše živote, vjerojatno se ljudi i tega nisu svjesni. Da, svakako. Ogovaranje pa mrmljanje, što je jako slično, jesu isto jedna velika rak rana, pogotovo i psovka, što time rastačemo i razaramo svoj život i zapravo dajemo đavolu da poruši sve ono što je moglo biti lijepo bez toga. Znate da kada je riječ o židovskom narodu i dok su bili na putu iz egipatskog ropstva u obećanu zemlju, onda kada bi god naišli na bilo kako malu prepreku, onda su postali nezadovoljni i počeli mrmljati. No, gospodin nije rekao da će nas kroz ovaj svijet je takav kakav je, znači kada je napravljen istočni grijeh i kroz grijeh ušla smrt u svijet i jednostavno đavo je postao knez ovoga svijeta i počeo je pakao na ovom svijetu. Isus nije rekao da će nas izvaditi iz ovog svijeta, on će stvoriti novo nebo i novu zemlju, ali je rekao da u ovom svijetu koji je takav nesavršen kakav je, da će biti s nama u nevoljama. No stvar u tome, znači on nas neće poštediti svih nevolja i svih križeva, ali će nam dati snagu, od nekih stvari će nas osloboditi, a negdje će nam dati snagu da možemo s njime pretrpjeti i da možemo s njime nositi svoj križ. No, tako da dok su Izraelci putovali kroz pustinju, onda su često puta u svom nezadovoljstvu, kad su nalazili na prepreke, onda su znali mrmljati na Boga. A zašto sad to, zašto ove prepreke, sad ove, nema vode, sad nema hrane, ova mana se ogadila našim tijelima, znači više nam je toga dosta. No, umjesto da su bili zahvalni, znali su kakav su život imali kao robovi. Što znači živjeti kao rob kad nemaš nikakve slobode, kad te gospodar može bez ikakvog razloga samo tako ubiti, nikome neće odgovarati. Znači, život jednog roba vredi manje od života jednog psa. Jel? I tamo su bili, i sad i Bog vodi u obećanu zemlju i oni zbog svake male prepreke mrmljaju, a doživjeli su velika čudesa. No, mrmljanje je znak nevjere. Mrmljanje je samo je tamo gdje samo vidimo te prepreke i samo zlo, a zaboravljamo da Bog tu i ako nas je već stotinu puta izbavio iz naših problema i sad će nas izbaviti ako budemo krenuti prema njemu i vjerujemo. Ali mrmljanje je znak nevjere, da uopće ne računamo s Bogom. Zatvorili smo svoje srce za Boga, zato propadamo. Izraelci su zbog mrmljanja ostali u pustinji kroz 40 godina. Samo zato što su mrmljali, to znači znak nevjere. Nevjera nas sprečava da uđemo u svoju obećanu zemlju. Mrmljanje nas sprečava da uđemo u blagoslove koje je Bog pripremio za nas. Kad govorimo o tome, obično onda pitam ljude kad se zadnji puta mrmljali. Kad smo zadnji puta mrmljali? To znači zadnji puta kad smo ispovjedali svoju nevjeru. Svaki put kad mrmljamo, negodujemo, okrenemo se prema tome zlu, umjesto da se okrenemo prema Bogu i govorimo da Bože, tu su te prepreke, ovdje su naši problemi, ali se mi okrećemo prema tebi i ti si tu, i ti si naš oslonac i ti nam daješ snagu za pobjedu nad time. Tako da, dakle, mrmljanje zatvara naše srce za Božju intervenciju, jer je znak nevjere. A ogovaranje je, znači, jedan drugi grijeh koji ide korak dalje, znači, kada vidimo one loše slabosti u drugim ljudima i onda pričamo pred drugima o tuđim slabostima. Znači, ogovaranje je grijeh kada pričamo o tuđim slabostima i lošim stvarima koje su se dogodile i pogreškama sa nakanom da ocrnimo tu osobu. No, neko je lijepo rekao, kada ogovaramo, to je slično kao da ste pustili bijesne pse ili demone na neku osobu da ju razderu. Znači, kada ogovaramo neku osobu, kada govorimo ružno nekoj osobi, kada ona nije prisutna, jel, činimo dvostruko zlo. Mi oslobađamo to zlo i slikovito rečeno kao bijesne pse ili demone da ju ujedaju i da ju rastrgaju. Ta osoba doslovno usred ogovaranja osjeća neki teret i težinu, da se nešto u duhovnom svijetu događa.
A onda sveci kažu kad osobe, kada ti demoni ili bijesni psi završe s tom osobom i kada ju razdelu, onda se okreću na onoga koji je ugovarao. Tako da oni koji ugovaraju uvijek na kraju i sami, poput bumeranga, budu pod utjecajem toga zla koje je napalo i koje se oslobodilo. To zlo koje se oslobodilo vratit će se na njih i njih će povrijediti također. Tako da to nije nikako dobro, jer će onda ih to zlo i njih rastrgati. A ne samo to da osoba koju se ugovara osjeća pritisak. Koliko puta sam ja znači, imao prilike to doživjeti, znači bude sve normalno i najedanput osjećam neki pritisak. I se pitam šta, jesam nešto sagriješio, jesam nešto napravio krivi ili nešto bilo. I onda kada se preispitam i onda vidim pa nije ništa od toga, onda znam aha, neko me ogovara, neko opet radi protiv mene. Znači ko ima duhovno to iskustvo, osjećaš težinu da se nešto događa. Što možemo moliti ili raditi? Možemo praštati, možemo otpustiti svu gorčinu, a to je borba. Možemo blagoslivljati te osobe i možemo oslobađati ljubav. Bože, neka tvoja ljubav kroz mene teče na te osobe i neka se to zlo koje se oslobađa, neka se poništi. Znači, u tvojoj sili i u snazi Isusove krvi. No, a s tim da ugovaranje radi još veliko štetu zbog toga, ne samo da puštamo horde demona, znači u naše duhovne prostore da zagađujemo svoj život, znači razlika između ugovaranja i mrmljanja je ta da kroz mrmljanje pustimo znači, te demone odmah na svoj život da nas razderu, a kroz ogovaranje pustimo još na drugu osobu pa se onda opet vraća na nas poput mrmljanja i onda nas opet razdere. Vidite da tam mrmljanje je spriječilo ljude ući u blagoslov. Tako nas i ogovaranje spriječilo ući u blagoslov koji je Bog pripremio. S time da onda kada ogovaramo nekoga drugim ljudima, onda ti ljudi koji su slušali naše ogovaranje kad smo pričali loše o drugima, znači, kao da im zamažemo oči, kao da bacimo blato u njihove oči. I onda kad oni gledaju tu osobu, više ne vide samo ono dobro i lijepo, nego vide ju samo kroz to blato, kroz tu prizmu ogovaranja, vide samo ono loše i negativno. Tako je njihovo srce zatvoreno za ono što bi Bog želio graditi, dobro i pozitivno toj osobi. To znači, već je đavo zatrovao taj odnos. I to je onda prostor gdje onda đavo može sijati razdor i raditi svoje spletke i spletkarenja. Zato ogovaranje, kaže povrijeđenost, ogovaranje, zavisti, ljubomore, to je crv koji razara zajedništvo u crkvi i prijateljstvo. Ja. Tako da bi se toga trebalo čuvati, trebalo bi se jako pokajati i moliti Boga za oproštenje. A što se tiče psovke, znate da je sveti Jeronim rekao da su psovači gori od samoga psa, da pas ne laje na svoga gospodara, makar ga ovaj udari, a psovač laje na svoga Boga i to bez ikakvog razloga. No i kada tako opsujemo, znači u Božjem imenu je spas i u krvi Kristovoj. Ako mi psujemo to ime u kojem je spas, ne treba govoriti da je to jednako propasti. Znači, da onda možda jesmo pod pritiskom. Neko kaže, ali to mi je navika. Kako je došlo do te navike? Znači, postoje načini kako se moramo boriti sa lošim navikama da ih odstranimo i kako se boriti sa tim grijehom. Jer ako mislim to mi je navika, to mi je navika da se svaki puta razrežem. Navika mi je da svaki put uzmem drogu. Jer navika ti je, ali će te ta navika ubiti, uništiti. A psovka doslovno, znači kada psujemo ime u kojem je spasenje, u kojem je pomoć, u kojem je zaštita protiv sila demona, protiv đavla, u kojem je kraljestvo, a mi psujemo to ime. Znači, samo otvaramo đavlu vrata i kao da mu kažemo đavle dođi i rasturi nas, donesi pakao moj život i moju obitelj. Zato da psovka ima razumnu snagu. Na jednom karizmanskom susjetu smo baš imali temu baš razumna snaga psovke. Tako da su ljudi mogli razumjeti kroz primjere što psovka čini i kako se možemo osloboditi od psovke. Kako vidite vi, mlade, u vaši župi, dosta puta li uzmete i kataru i zaigrate? Da, pa mislim da su mladi budućnost ne samo u našoj župi, nego i obično u nekoj zemlji, u nekom društvu. I vidite da je atmosfera dakle, u našem društvu jako materialistički nastrojena, hedonistički nastrojena i oni su izloženi dakle,
mnogim pogibeljima, mnogim negativnim utjecajima. Znate, ono što im se sve nudi pod krinkom dobra, pod krinkom slobode, pod krinkom seksualne slobode, materialističke slobode, pod krinkom da mogu raditi što hoće jer su slobodna bića, nude im slobodu, ali im ne govore o posljedicama. I onda mladi uđu u neki grijeh i onda kada upadnu u taj grijeh, taj grijeh počinje razarati, onda žele van iz toga grijeha, ali Isus kaže tko griješi roke grijeha ne mogu više van. Sve se počne raspadati, mnogi mladi budu ranjeni, jako povrijeđeni, jako razočarani. Tako da mislim, ta okupljanja mladih su jako važna da bi mladi mogli izgraditi prave stavove u životu, da nauče kako s Bogom živjeti, kako se na njega osloniti, a onda će s Bogom puno lakše moći svoje mladenačke probleme riješiti. Tako da smo mi ovdje u župi započeli sa susretima mladih, u početku nas je bilo do 10, sada nas ima nešto preko 30, dakle u ovih 5 mjeseci, malo manje kak radimo, tako da vjerujem da će ići. Mladi su se uključili u zbor. Znači, ono što mi je važno, ne samo da se mladi susreću i da im bude lijepo, jer mladi su već sretni kad su malo u zajedništvu jedni s drugima. Još nek je to pozitivno okruženje, nek se govori o dobrim stvarima, već je to nešto plemenito. Ali bih baš volio da doživio ono što je za njih najvažnije, a to je da dožive iskustvo živoga Boga i da dožive iskustvo Božje ljubavi. Znači, pogotovo što mladi imaju puno problema sa svojim identitetom, sa potrebom da budu prihvaćeni, sa osjećajem nesigurnosti, sa strahom od izazova i od budućnosti. I treba im jedna sigurnost i treba onda osjećaj, joj pa nisam dovoljno vrijedan. Znate koliko se mladi trude da budu prihvaćeni i da budu uključeni u neku zajednicu. Boje se odbačenosti. I oni će sve riskirati samo da ih netko prihvati. Onda ako je neko loše društvo, onda ću se poistovjetiti s tim društvom, možda prihvatiti krive stavove, samo da se osjećaju negdje da oni nekome pripadaju. Ta pripadnost nekoj grupi je za mlade jako važna. No, mi bi to trebali iskoristiti da osjete tu da pripadaju i onda kad dođu Bogu, da onda znaju i nauče od Boga svoju vrijednost. Znači, kad oni shvate tko su u Bogu, u Kristu, i kad oni shvate kako ih Bog gleda, onda će oni naučiti svoju vrijednost. Ne samo da ih je Bog stvorio, znači to vrijedi ne samo za mlade, nego za sve nas. Nego da ih, kada smo otišli u grije, da je dao za nas svoga sina, da nas otkupi i spasi od propasti, da nas je spasio. Ne samo da se oslobodio i spasio, mogao nas je spasiti i pustiti siromašne, nego čini još jedan korak dalje, znači kroz Krista, njegovu žrtvu i kroz Duha Svetoga nas je posinio, učinio nas je svojim djecom, baštinicima neba. Mi obično znamo tu definiciju, znači kad kažemo tko smo mi kršćani, znači kažemo da smo po krštenju postali Božja djeca i baštinici neba. Mi znamo tu definiciju, a jesmo kad razmišljali o tome da sam ja Božje kraljevsko dijete, da ste vi Božje kraljevsko dijete, da su ljudi koji gledaju Božja kraljevska djeca. Znači, vi ste Božja kraljevska djeca i vi ste baštinici neba. Znači, ja kao baštinik neba, sve što Bog ima, meni to pripada. I neće mi pripadati samo gore u nebu, nego mi već sada pripada i kraljevstvo Božje je došlo s Isusom, već se sada ja tom baštinom mogu koristiti ako živim pod vodstvom Duha Svetoga oslonjena Isusa. Već sada mogu koristiti stostruko. Dakle, u ovom nesavršenom svijetu u kojem živim. No, kada mladima to prikažemo, znači, koja je njihova vrijednost? I da je njihova vrijednost to što su Božja djeca, da su oni Božji original, da su oni Božja remek djelo. I bez obzira što su pali dolje, da se njihova vrijednost nije promijenila. Znači, kad se vrate Bogu, da će Bog obnoviti njihovo dostojanstvo. Da su vrijedni zato što ih Bog voli. Da su vrijedni zato što ih je Bog stvorio. Što su Božji original. Nije važno što će drugi ljudi misliti o njima, nego važno što Bog misli o njima. I kad se oni tako otvore Bogu i nauče na tim stavovima graditi svoj život, no tada mogu biti stabilniji. I kada dođu mladenačke krize i kušnje, oni će puno lakše s Bogom onda to nadvladati. Ako te mlade dovedemo Isusu i ako ih naučimo da se oslanjaju na Krista i na Duha Svetoga, i na Boga i na Božju ljubav, puno lakše će proći te mladenačke krize i probleme i nadvladati.
Kako pomoći obitelji u ovih teškim vremenima, nešto smo kazali, možda i da ih ohrabrimo? Pa je, u svakom slučaju rekli smo da su obitelji najmanje stanice ljudskog društva, ali temeljne, i da vidimo danas neumorne juriše sotone na naše obitelji da bi razbio te obitelji. Zato danas ima toliko razdora i toliko raspadanja obitelji, toliko rastavljanja. Jel? I znamo tamo gdje se muž i žena rastave, da je došlo do velikih povreda i to kao da se njihovo srce prepolovio, ali to ostavlja traga i na djeci. No, vidio sam mnoge brakove i mnoge obitelji koje su bile i razorene i jako povrijeđene i ranjene, kada smo te obitelji opet doveli Isusu. Znači, Isus je liječnik. On je liječnik i naše duše i tijela i međuljudskih odnosa. I tako da, kada dovedemo te obitelji Kristu, znači, kada ih izložimo Gospodinu njegove milosti, znači, kada oni sami počnu tražiti od Krista pomoć, jer ljudi znaju u svojim nevoljama ići na kriva mjesta, rekli smo i vračarima, i onda se predaju malo gatarima, pa onda odlaze tražiti hođene zapise i tako dalje. Oni traže pomoć, ali ne znaju gdje na pravom mjestu dobiti pomoć, onda odu na kriva mjesta. Kako kaže Bog u Hošeji, moj narod gine, moj narod propada zato što nema znanja. Jel? Tako da ako i dovedemo Isusu i ako oni razumiju koja je svrha Božja za obitelj i kako živjeti blagoslov u obitelji, moramo ih poučiti, onda će oni u Bogu vidjeti gdje se nalazi i što im se događa. To je nešto ono što bi volio svakako spomenuti za obitelj. Dvije stvari koje su ključne je praštanje i sijanje ljubavi, svakako blagoslivljanje. Kad bi svaki dan blagoslivljali svakog člana svoje obitelji, kroz tu snagu blagoslova puno toga bi se promijenilo, a zlo bi se razbilo. Ali jedna od tih stvari je i to praštanje, gdje kaže u poslanice Efežanima, neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom i ne dajte mjesta đavolu. To znači, prije nego što idemo na spavanje, prije nego što je sunce zašlo, morali bi se pomiriti. Ako smo se taj dan posvadili, a znate da uvijek ima stot u obitelji gdje se radi, pa onda ima malo napetosti, onda u toj napetosti reagiramo na krivi način, pa se lako povredimo. I ako se ne oprostimo, to se samo skuplja, dok ne eksplodiramo, pa bude velika šteta. Zato ne skupljati te stvari i taložiti, nego kaže, neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom. I ne dajte mjesta đavolu. To znači, ako smo išli na spavanje, a nismo se izmirili, dali smo mjesta đavolu. Đavo radi, a znamo koji je đavo cilj. Uništiti to zajedništvo, uništiti ljubav, još više raniti. No, zato da bi pobjedili to i da đavo ne bi dali prostora, jako je važno da se u svakoj obitelji svaki dan događa oproštenje i pomirenje. Da se pomire. No sad, ako je neko nekoga povrijedio, pitanje je uvijek, a tko će prvi učiniti korak pomirenju? No, muška ponosno kaže, neću ja, žena, ona mora biti podložna mužu. A žena kaže, neću ja, nisam ja kriva, muž je kriv. I tako se mogu okrivljavati i da ni jedan ne želi učiniti prvi korak ka pomirenju. No, mudro je, kako sveci preporučuju, tko će učiniti prvi korak pomirenju? Znate tko? Ne onaj tko je kriv, nego tko? Onaj tko je duhovno jači. Đavo je sve jedno tko je kriv, jel tako? Đavo je sve jedno tko je kriv. Đavo je samo važno da je razdor između njih. A tada onaj tko je duhovno jači će prvi činiti korak i reći drugoj osobi, ali nije važno tko je kriv, ajmo se izmiriti, oprostiti meni što sam ja tebe povrijedio, ja tebi opraštam, ajmo van iz takvog stanja, ostavimo to iza sebe, predajmo to u Božje ruke, neka on to uništi, ajmo da naše srce bude u miru. Zato ta obiteljska molitva isto jako puno pomaže, ako budu svaki dan imali obiteljsku molitvu ili bračni parovi ako zajedno mole. Kaže, obitelj koja zajedno moli, zajedno i ostaje. Zato što pomolite, nećeš moći zajedno moliti ako se nisi izmirio, mora se najprije izmiriti. No, i kaže, kod toga pomirenja je jako važno da ne gledamo u drugoj osobi neprijatelja. Nije druga osoba u obitelji koja te povrijedila, jer te najviše može povrijediti ona osoba koju si najotvorenija. To znači, to je tvoj supružnik, ili tvoja djeca, ili tvoji roditelji. Jel? No, međutim, nisu oni tvoji neprijatelji, nego je đavo tvoj neprijatelj koji kroz njihove slabosti radi da bi te povrijedio. I
I ako to znamo razlučiti, da se ne borimo protiv osobe, znači, nego se borimo protiv đava koji preko slabosti napada, onda znamo da se protiv đava možemo boriti samo na jedan jedini način. Tako da praštamo, da blagoslivljamo i da molimo, evo Gospodine, neka tvoja ljubav kroz mene teče u tu osobu. Neka se tvoja ljubav kroz mene izlijeva u njegovo srce. I neka uništi sve to zlo koje je bio temelj i osobna đavo da me kroz tu osobu napadao. Tako da ta molitva, praštanje, sijanje ljubavi, znači da svaki dan kroz ljubav učinimo jednu gestu ljubavi da usrećimo tu osobu. Kad budemo sijali ljubav, onda ćemo ljubav i žeti. Sveti, sad to ne znam koji, treba bi provjeriti, Sveti Vinko Paulski ili Ivan od Križa je rekao, gdje ne nalaziš ljubavi, moraš je najprije posijati pa ćeš je onda i žeti. Znači tamo gdje u obitelji ne nalaziš ljubavi, mi bi voljeli žeti ljubav, a sijemo kritike, sijemo prigovore, stalno negodujemo, stalno mrmljamo. I ono što smo posijali, to ćemo i žeti. Hoćemo žeti ljubav. Šta moramo raditi? Moramo sijati ljubav. Svaki dan u život svoga bližnjega sijati ljubav. Ljubav je domišljata. Učini nešto lijepo i usreći. Kako iskažemo ljubav djelima. No i kad iskažemo ljubav, drugoj osobi ta ljubav utječe na čovjekovo srce. Kaže da je ljubav jaka kao smrt. Da će rastopiti najledenije srce. I onda će promijeniti. Ljubav uvijek mijenja i ozdravlja odnos. Tako da bi to trebalo. A da bi mogli biti sijači ljubavi, naravno da moramo biti na izvorima ljubavi, a izvor ljubavi je Bog. Bog je izvor te ljubavi. Zato je, opet se vraćamo molitvi, ta molitva nam toliko važna da budemo povezani sa izvorom. Hvala da ste tako lijepo nam ovo razložili. To znači da nam Božja riječ, da sa Božja riječ se možemo izliječiti. Je, svakako. Znači, u knjizi Mudrih izreka, 4. poglavlje, 20. do 22. redak, kaže jako lijepo o Božoj riječi, kaže, sine moj, pazi na moje riječi, prigni uho svoje mojim besjedama, ne gubi ih nikad iz očiju, moje riječi, pohrani moje riječi usred srca svoga, jer su moje riječi život onima koji ih nalaze i ozdravljenje svemu tijelu njihovom. Na dva karizmatska susreta sam obradio temu po sat vremena, to znači 2 sata o ozdravljenju kroz Božju riječ. Dakle, neki ljudi, spomenuo bi možda Dereka Princa koji je bio jedan od najvećih bibličara u prošlom stoljeću, koji je dakle interkonfesionalni propovjednik bio, ali je toliko bi otvoren mnogim katoličkim crkvama je držao duhovne obnove od samog pape Ivana Pavla II. Je primio priznanje za svoje djelo. No, on je kao mladi filozof bio je jedan od najboljih studenata u Cambridgeu u zadnja 3 stoljeća. Bio je filozof i počeo je čitati Božju riječ kao nevjernik. I dok je čitao tu Božju riječ, on je osjetio kako ga Božja riječ mijenjala. A učinio pogrešku da poče možda sa starim zavjetom, jer onda kad čitamo stari zavjet, onda ima puno nerazumljivih mjesta, trebalo bi imati nekoga koji bi nas pratio, koji bi nam mogao protumačiti, koji bi nas vodio kroz tu riječ. No, i dok je bio u vojci pa je čitao tu riječ, dok je čitao tu riječ, onda su mu se vojci drugi rugali kako on čita Bibliju. Onda je zaklopio pa nije čitao, znači više Božje riječi nije baš previše razumijevao. Onda nakon nekog vremena su mu rekli, čuj, za tebe je bolje da čitaš Božju riječ, Bibliju, jer dok si čitao Božju riječ imao si više strpljenja, bio si bolji čovjek. I da mi, ja sam počeo o tome razmišljati i stvarno sam vidio da kad sam čitao Božju riječ, da je Božja riječ mene mijenjala. Jer kad mi čitamo Božju riječ, znači Božja riječ nisu ljudske misli, nego Božje misli, a Božja riječ kad sjeda u nas, u naše srce, ne vraća se Bogu bez ploda, nego čini ono što je Bog htio i obistinjuje ono zbog čega ju je poslao. Božjom riječi su nebesa stvarana. Božja riječ ima nadnaravnu snagu. I kad mi tu riječ stavljamo u svoje srce, ona stvarno donosi ozdravljenje u naše živote. Znači i za dušu i za tijelo. Isus kaže, vi ste već čisti po riječi koju sam vam govorio. Znači, sama Božja riječ već čisti i naš duh. Mijenja naš karakter. Oblikuje naš mentalitet da počnemo razmišljati na Božji način. Jel? Toliko je Božja riječ snažna. No, i taj Derek Prince kada je jedan bio bolestan, imao zaradio u vojci
ekcem kože, neizlječivu kožnu bolest i tak je ležao odvojen, separiran. I onda je imao dovoljno vremena za Božju riječ i onda je vidio kakve su Božje riječi život onima koji ih nalaze i ozdravljenje svemu tijelu njihovo. Ali uvjet je, sine moj, pazi na moje riječi, prigni uho svoje mojim besjedama, ne gubi ih nikad iz očiju i pohrani moju riječ u srca svoga. Znači, ko četiri upute kad čovjek navečer i kroz šest mjeseci kak je tako Božju riječ čitao, znači je ona učinila da je postao i fizički zdrav. Tako da Božja riječ stvarno donosi ozdravljenje i našem tijelu, i našem duhu, i našoj psihi, jer počnemo primati Božji mentalitet i počnemo na stvari, na život gledati Božjim očima. Prespodno pomijenili smo blizu Gospodine svetišća Marija Bistrica, posle dosta ljudi posjete i ostala svetišta koje je Trsat, Gospod u Sinju i tako naprijed. Ali vjerojatno kad posjetimo, idemo na hodočašće, si uzmemo vreme za sebe, tada možemo i bolje zaroniti da smo bliže Bogu. Svakako. Znači, kak i ovdje, znači tako sad u Međugorju se postavlja pitanje autentičnosti, ali kad dođete na jedna takva mjesta gdje se ljudi ispovijedaju i gdje je puno molitve, rekli smo malo molitve, malo snage, a puno molitve, puno snage. Znači, tu je jako puno molitve, jako puno ljudi tu dolazi i puno se moli. I znači, to je onda atmosfera i ozračje molitve. I kad ljudi dođu u jednu takvu atmosferu molitve i ozračje molitve, znači gdje je duhovna klima pročišćena, puno lakše se otvaraju za Božju milost i puno lakše dobiju. Znate, a pogotovo ta zagovornička molitva, znači naše nebeske majke, majke Kristove, spasiteljeve, znamo da je Isus prvo čudo učinio u Kani Galilejskoj na nagovor Marije. Izgleda kao da se malo naljutio, šta se sa tim ženom miješaš, još nije došao moj čas, ali je učinio. Znači, ono što je zanimljivo, prvo čudo je učinio, kaže da kada su ovi popili sve vino što su imali, kad su se ponapili, onda im je još umnožio vino. Još im je umnožio, možda im nije trebalo, ali nije odbio molitvu svoje majke. Tako mi kad molimo, Gospodin teško odbija ako je nešto po njegove volji. I kad imamo zagovornike, kad imamo, znači, teške situacije ili velike potreba, onda je jako lijepo ako imamo molitvenu zajednicu ili više molitelja koji mole za našu nakanu. Tada te zajedničke molitve pojačavaju moć molitve i daju Bogu više prostora da u kraće vrijeme može više za nas učiniti. No, a onda koliko Marija koja je savršena zagovornica i onda sveci naši koji su Božji ugodnici, koji sada tamo u slavi slavi časte Gospodina Krista i Oca i Duha Svetoga, i kada oni još za nas zagovaraju, pa neka bude što više zagovornika, bit će još više milosti i neka bude naše srce otvoreno za te milosti koje nam dolaze po tom zagovoru. Tako ljudi kad dolaze u ta svetišta, upravo tu milost mogu doživjeti, kažem opet, ako su srca otvorena. Uvijek je važna ta dispozicija otvorenog srca. Ali kad ljudi dolaze na tako svetište, onda je njihovo očekivanje malo drugačije nego kad redovito samo dolaze u župu. Često puta je problem da ljudi dođu u župu obaviti nedjeljnu svetu misu. I to je sve što imaju, oni su obavili, ali nisu se promijenili. Koliko puta znam reći ljudima, vi niste došli ovdje da bi obavili svetu misu, nego ste došli ovdje da bi se susreli sa svojim Ocem, sa Spasiteljem, sa Duhom Svetim, da bi doživjeli Božju ljubav. Vi njemu donosite svoje terete, brige, probleme, on će to uzeti, on će vam dati svoju snagu. Jer onda znam isto postaviti pitanje kad ljudi ne dođu redovito na svetu misu, jer želite Božju pomoć u životu? Pa žele. Jer vam treba puno ili malo? Pa puno. Kako će vam Bog dati ako ne dođete? A kako da vam Bog dade? Pa zato dođite na misu, to nije radi Boga nego radi vas. Jer kad vi dođete, vi njemu date svoje terete, probleme i bolesti i slabosti, on to uzme, on da vama svoju snagu i pomoć i zaštitu. Ali ako niste došli, a kako će vam dati? Zato velim, su to mjesta kad ljudi dođu i na svetu misu gdje mogu primiti, znači to je jedna oaza Božje ljubavi i milosti, gdje mogu primiti Božju milost. A velim, kada su takva svetišta, tu dođu ljudi s jednom posebnom dispozicijom i očekivanjem gdje su njihova srca još otvorenija za tu milost.
Vjerojatno je treba napomenuti i duhovnu obnovu koja je vjerojatno i potrebna i imate i iskustva da je ljudima ovo doba duhovna obnova i potrebna. Je. U svakom slučaju, za obnovu, obnovu jednog društva ili jednog mjesta ili čitave jedne župe, ta duhovna obnova jako, jako puno znači. Mi smo ovdje u Kašini, kad sam sad župnik, negdje oko otprilike pola godine, imali već jednu duhovnu obnovu koja je bila na početku adventa, a sad na početku korizme, dakle drugi tjedan, ćemo imati ovdje duhovnu obnovu. I onda kroz tu duhovnu obnovu obrađujemo one teme koje imaju povezanosti sa ljudskim životom. Prije smo, dakle, u adventu govorili o tom prokletstvu, nasilnom prokletstvu, gdje su se ljudi otvorili kada su išli na kriva mjesta, što im se to događalo i zašto te sile vladaju u njihovom životu. Tako da ljudi to prepoznaju, da prepoznaju uzroke zla koje im se događa, da se pokaju, da mole za oproštenje, da se zatvore ta vrata, jer tako i da kroz obraćenje uđu u blagoslov. No, a sada idemo korak dalje i želimo govoriti o vjeri, kako vjera funkcionira. Jer, znači, nemoguće je bez vjere Bogu ugoditi. I svi Božji blagoslovi koje nam Bog želi dati su duhovni i mi ih možemo primiti samo, znači, samo kroz vjeru. Neko je lijepo rekao da vjera da je to prodor u nadnaravni svijet Božje stvarnosti. Uzimanje Božjih blagoslova iz tog duhovnog svijeta, iz duhovne stvarnosti, blagoslova koji su duhovni i prenošenje tih istih blagoslova najprije u naš duh, u naše srce. Znači, i onda kada zahvaljujemo ti blagoslovi koji su duhovni, jedan put se počinju pretakati, fizički manifestirati i očitovati u našim životima. Zato je ta vjera toliko važna, pa ću prvi dan baš prikazati kako, znači, kroz vjeru dobiti te blagoslove, primiti, znači, koji su duhovni, primiti ozdravljenje od Boga. Znači, za duh, dušu, tijelo, na svim razinama. Onda ćemo drugi dan govoriti o tom iskustvu živoga Boga, što je ili Karl Rahner, veliki isusovački teolog u našoj crkvi, je govorio na latinskom o opciju fundamentalis, o temeljnom opredjeljenju za Krista. Što je ključno, znači, taj doživljaj iskustva živoga Boga. Tako da se čovjek za njega opredijeli, da mu se preda, da Krist stvarno bude naš spasitelj, tada počinjemo živjeti s Kristom i taj nadnaravni potencijal. A treći dan ćemo baš govoriti o braku i obitelji. Znači, kako liječiti brak i obitelj, onda ću navesti 8 stvari koje mogu ljudima pomoći kada se suočavaju sa tim stvarima. I općenito, kada govorimo o duhovnoj obnovi, znate, poslije Domovinskog rata 1991. se jako puno govorilo o potrebi duhovne obnove, gdje su ljudi shvaćali da bez duhovne obnove, znači obnove čovjekovog srca i čovjekovog duha, neće biti niti druge obnove. Neće biti ni materijalne na pravi način, neće biti ni obnove međuljudskih odnosa, neće biti ni obnove društva, ni na kojoj razini. Ako se obnova ne dogodi, znači ta duhovna obnova, nego čovjekovo srce ostane i dalje zatrovano, znači i dalje bolesno, znači puno ili mržnje, ili grijeha, ili gramsljivosti, ili lakomosti, svima nam je jasno da bolesno srce ili bolestan čovjekov duh stvara bolesno društvo. I ovo što se u društvu događa, samo nam govori o stanju čovjekovog srca. Vidimo koliko nam je ta duhovna obnova danas potrebna, jer kada Bogu damo prostora i otvorimo vrata, tada Bog dolazi da bi izliječio naša srca, a onda kroz to počinje liječiti, kad liječi naš život, pa liječi naš brak, pa liječi našu obitelj, pa počinje liječiti našu župu, pa počinje liječiti našu obitelj. To se širi poput kamenčića koji je bačen u vodu, pa on stvari jedan krug, pa taj krug stvara drugi krug, pa taj drugi krug stvara treći krug, tako i to isto kada doživimo to izlječenje. Zato nam je ta duhovna obnova danas toliko važna. Ali trebamo to Kristovo ljubav, svjetlo, što dobijemo i donositi med obitelj na posao? Da, naravno. Gospodin nas poziva da budemo njegovo svjetlo i da budemo njegova sol. I između ostaloga, znači, ono što bi volio potaknuti i sebe i druge i što znam pitati svoje župljane, znači, šta radi sol, da se podsjetimo. Ona, malo je soli dovoljno da začini hranu i da da ukus hrani. Malo pravih kršćana, koji su pravi kršćani,
Kristovi vjernici nose njegovo spasenje i ljubav, a oni znači začine i daju okus društvu. Oni promijene okus društvu. Jel, tako da je to jako važno. Pitam onda često puta da li mi začinimo nekome život ili zapaprimo. A zapapriti to je nešto negativno. Svi znamo zapapriti nekome kada reagiramo na krivi način, da bi začinili, da bi dali Božji okus ovom svijetu. Promjenu mentaliteta moramo biti Kristova sol. Znači, moramo biti kanali Božje ljubavi. Opet kažem, moramo doći na izvor ljubavi, biti povezani s Bogom i pustiti da ona kroz blagoslivljanje, kroz molitvu za te ljude, kroz oslobađanje ljubavi, kroz svjedočenje, da se ta Božja ljubav kroz nas širi i na druge ljude, na našu sredinu, tu gdje živimo, i da utječe na te ljude. Pokojni profesor Ivančić je jako lijepo rekao da nismo mi kršćani ti koji možemo promijeniti ovaj svijet ili ikoga spasiti. Ali možemo puno učiniti. Kaže, donesimo Krista u ovaj svijet. Mi kršćani smo Kristonosci. Donesimo Krista u ovaj svijet i On će ga spasiti. On će ga promijeniti. To je naše poslanje. Znači, tako da možemo ljubav. Rekli smo da je jako važno biti sijač ljubavi, jer će ljubav donijeti Božju ljubav u ovaj svijet. To je ovom svijetu toliko potrebno. To je našim obiteljima toliko potrebno. To je ljudima na radnom mjestu, kada ih budemo blagoslivljali i kada budemo molili za njih i kada budemo sijeli ljubav, možda će se u početku odupirati, možda će se rugati, ali kad to zlo u njima i taj grijeh i rane u njima koje je grijeh stvorio, kroz tu ljubav će nestajati, Bog će liječiti i najedanput će oni shvatiti, pa mi želimo imati to što oni imaju. Znate, kad sam kažem, samo jedna osoba koja nosi Krista i ljubav može utjecati na promjenu čitave svoje sredine. Gledamo jednu majku Terezu koja je nosila Krista u ljubav. Gdje god je ona dolazila, atmosfera se mijenjala. Je li ti ljudi koji su bili ostavljeni da umru, nezbrinuti i bačeni tamo na... Gledamo jednog Damjana Devestera, apostola Gubavaca, kada je došao na otok Gubavaca. Otok koji je bio otok smrti, očaja, bluda, raspuštenosti, a kroz određeno vrijeme kad je on misionario, naravno nije bilo lako. Bilo je puno otpora, puno duhovne borbe, ali kažem, Božja ljubav se nadvlada. Taj otok kroz njegovo služenje gdje on nosio tim ljudima Krista i sijao ljubav, i bio kanal Božje ljubavi i učio te ljude vjerovati, znači taj otok je postao otok ljubavi, otok radosti, otok pjesme. Znači mi kršćani doista imamo tu snagu Božju, silu života, nadnaravni potencijal, da promičemo kulturu života i ljubavi, spasenja. Donesemo Isusa i kada donesemo Isusa u svoju sredinu, znači tada njegovo kraljevstvo počinje djelovati tamo gdje mi nosimo Krista. Kada imate svete mise, veća slavlja u vašoj župi? Pa glavno sada slavlje za koje se pripremamo, naravno osim Božića, Uskrsa i ovo što je redovito kao i svim ostalim župama, glavno slavlje u našoj župi je sada 29.6. kada je blagdan Svetog Petra i Pavla. Znači, toga dana ćemo ove godine proslaviti 800 godina svoga postojanja. Jer to je jedan veliki jubilej, malo koja župa u Zagrebačkoj nadbiskupiji se može pohvaliti takvom dugom povješću, tako da se i za taj jubilej pripremamo na razne načine, gdje će biti na kulturnom području manifestacija razne i na duhovnom području, i vjerujemo da će i kardinal onda biti zajedno s nama toga dana, da se proveselimo tome, da zahvalimo Bogu za sve što je kroz ti 8 stoljeća milost Božja učinila u ovoj župi. Što bi položili na kraj misije ove vrlo bogate našim gledalcima? Pa želim ih od srca pozdraviti i želim samo napomenuti jednu stvar, da ne zaborave koliko su vrijedni i dragocjeni Božjim očima. Bog vas je stvorio. Sveti Augustin je rekao, za sebe si nas stvorio Bože i nemirno je naše srce dok se ne smiri u tebi. Tako želim napomenuti da će i vaše srce biti nemirno dok god se ne smirite u Bogu. Bog vas je stvorio i On ima svrhu za vaš život, i tu svrhu ćete moći ispuniti jedino ako se povežete s Bogom.
On je izvor vašeg života i on je izvor te ljubavi. Kada pronađete Boga, onda ćete pronaći sebe. Onda ćete u Bogu znati svrhu svoga života i uz njegovu milost ćete i ostvariti, biti sretni. No i želim samo reći da često puta navraćate Bogu. Kako je Bog rekao jedan put u molitvi jednom svecu, često puta mi dođe u molitvi da te podsjetim koliko si mi vrijedan i dragocjen. Tako kad vidite Bogu i kad u molitvi idete u zajedništvo s Bogom, on će vas podsjetiti koliko ste mi vrijedni i dragocjeni i tada ćete početi u povezanosti s Bogom živjeti njegov božanski potencijal. Budite ljudi molitve, budite ljudi Božje riječi i neka Božja ruka bude nad vašim životom, neka Božja ljubav sja u vašim životima. Evo, želim iskreno da budete blagoslovljeni i kanali Božje ljubavi u vašim životima za vaše bližnje. Po Božjoj providnosti sam gostio veličasnog Dražena. Ja bih se vam u svoje ime, u ime naših gledatelja, gledateljica i slušatelja zahvalio za sve riječi, misli, za da ste nas lijepo primili. Razmišljao sam, riječ hvala je premalo, zato ću zaključiti, neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve što ste napravili i još ćete napraviti za ljude. I ako dobri Bog da, pa se vidimo na nebo. Da, ako ne i prije, ako Božja providnost to omogući. Da budemo suradnici jedni s drugima za izgradnju širenja Božeg kraljevstva. I ja vama želim puno uspjeha i neka vas Bog silno blagoslovi vas, vaš rad i vaše gledatelje. Hvala lijepo. Poslovili se pa budemo sa lijepim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Do sljedećeg susreta u vašoj misiji Potput. Ja ti vjerujem srcem malenim, pa i onda kada Bože ništa ne vidim, znam da tvoja ljubav sa mnom ostaje. Ti si tu, Gospode.